Oni su svi obrađeni. Znači, preko 150 tisuća zahtjeva je obrađeno, uploadano u ROM sustav, tako da to je to. Znači, ove neke priče da ćemo to raditi, ne znam, 50 tisuća nećemo stići do 8. listopada. Ja se doista čudim, ne samo zastupnicima, nego i medijima koji prenose takve informacije bez ikakvih ono, utemeljenja i osnova. Znači, ovo su, znači, zahtjevi, to su zapravo kupci koji su, ponavljam, obrađeni, čija je dokumentacija potpisana, uploadana u samom ROM sustavu. Tako da će, vjerujem da će na kraju brojka se nešto i, ajmo reći, povećavati, ali evo, htjeli smo izaći s obzirom na ove dezinformacije kojih je doista bilo i u subotu i danas, sada kad imamo, ajmo reći, gotovo finalnu brojku, htjeli smo s time izaći van. Možeš dalje? Josip Bramić, HTV. Što se tiče nabavke plina, rekli ste da sad zapravo Međimurje plin će imati očito nekog viška ako su planirali imati više korisnika. Kakva je situacija sa plinarom? Mi smo dobro procijenili. Mi smo dobro procijenili i ova cifra od ovog broja kupaca, za nju imamo plin, kao što smo i rekli, građanima garantiramo tu cijenu koja je 10 centi jeftinija po megasatu od Međimurje plina u javnoj usluzi. Taj plin, ponavljam, je kupljen. Ponovit ću još jednom, uspjeli smo ponuditi 10 centi jeftiniju cijenu zato što nakon odluke HERA-e koja je bila krajem svibnja, tijekom ljeta smo pratili međunarodno tržište plina i čekali da u jednom trenutku kad je pala cijena plina na međunarodnom tržištu jako nisko, smo uspjeli tada kupiti veće količine plina i na taj način nadoknaditi razliku u marži. I na taj način ponuditi ukupnu cijenu koja je 10 centi po megavatsatu jeftinija u odnosu na međimurje plin. Tako da što se tiče naše količine, imamo količinu za svih ovih oko 150 tisuća kupaca. A šta će biti dalje? Vidjet ćemo. Znači, dalje će isto tako, vjerujem, biti, moguće da će još neki broj građana htjeti Zagreba preći na GPZO u budućnosti, što oni mogu napraviti. Međutim, na nama je sada da analiziramo isto cijene kako se kreću na međunarodnom tržištu, da vidimo po kojoj cijeni plin možemo kupiti i onda ćemo vidjeti po kojoj cijeni ćemo građanima moći taj plin ponuditi. Ono što je nama bilo bitno, da s obzirom na ovu ponudu koju smo imali 2. rujna, da ukoliko građani pređu do 1.10. da taj to obećanje i sa tom cijenom 10 centi jeftinijom i ispunimo, tako da to smo napravili. Znači, postoji opcija da svi koji su do 1.10. prešli imaju jednu cijenu, a svi kasnije će možda imati drugu cijenu, odnosno neće imati povlaštenu. To ćemo, ja sam to uvijek govorio cijelo vrijeme, da ovo je ponuda koju možemo garantirati do 1.10. Šta će biti kasnije i zato sam molio građane da ukoliko razmišljaju da pređu na GPZO, to naprave do 1.10. Što će biti kasnije, ovisi će isto tako o cijeni plina. Još samo jedno pitanje, možda i za plinare, što se tiče popisa samih korisnika, sada kad imate prijavljene korisnike, da li ste sad dužni poslati Međimurje plinu ostatak popisa ili ste to već napravili prije? S obzirom da niste znali koliko će kod vas ljudi ostati. Znači, pravo jasno nalažu zakon, jel tako ovoga. Dakle, distribucija šalje stanje brojila, a mi šaljemo ostale podatke koji se tiču naših kupaca. I to je rok do 8. listopada. Preposlam, znači, nakon 8. listopada nećete slati ljude koji su ostali? Ne, to ne. Znači, sve ono što nam zakon nalaže, mi ćemo napraviti, znači, poslat ćemo sve podatke koje moramo poslati. Je li bilo dodatnog posla za vaše ljude, evo, s obzirom da je kratki rok bio, a bilo je dosta onako intenzivno? Jesu li ljudi morali raditi neke dodatne stvari, s obzirom da nije baš bilo vremena? Ja bih rekao, kao što je gradonačelnik rekao, dakle svi smo morali raditi sve, bilo je prilično malo vremena za jako puno posla, ali je odrađeno, ne? Evo, znači sada sukladno zakonu, kao što ste rekli, GPZO će, kad završi cijela taj proces, će Međimurje plin se moći dobiti podatke o svim onim građanima koji nisu u ROM sustavu zavedeni ko kupci i dalje GPZO. Takvih, ponavljam, kupaca je sigurno manje od 140 tisuća. A koliko će biti na kraju, da li će ova brojka naših kupaca od 150 tisuća se nešto malo i poveća do kraja dana, to ćemo još vidjeti. Ali u svakom slučaju, evo, ponovit ću još jedno. Ono što je bio cilj je da i dalje zadržimo većinu tržišta i to ne samo većinu tržišta, još jednom ću to naglasiti, nego i najkvalitetniji dio tržišta. Jer 70 tisuća kupaca od ovih 290 tisuća, ponovit ću još jedno, su mikropotrošači
ili ne platiše koji imaju dugove čak veće od 500 eura. To je, znači, ajmo reći, definicija za nas bila urednih platiša i mi uopće ih nismo ciljali. A one koje smo ciljali, od tih 220 tisuća korisnika uspjeli smo više od 2/3 pridobiti. Tako da, evo, slušam. Znaš se gdje za one javne natječaje za opskrbu gospodarskih projekata? Opskrbu? Gospodarskih projekata na natječaju. Ne, znači kao prvo, mislim da tu nešto se pomiješalo u pitanju. Znači ovo je opskrba za građane, pored opskrbe za građane, GPZO se bavi i opskrbom za poslovne subjekte. To nema veze sa ovim natječajem u javnoj usluzi. I u tom smislu ovaj gubitak o kojem sam govorio, 47 milijuna eura, je upravo nastao zbog štetnog ugovora za poslovne korisnike. Tako da u tom smislu je poslovanje plinare stabilno i on će dalje isto tako pružiti uslugu i poslovnim korisnicima. Pardon, još samo kratko pitanje. Jesu li dužnici mogli preći na plinaru ili ste njih automatski isključili? Ovi dužnici koji ste rekli da su imali dugove? Njih nismo ciljali. Ponovno. A jesu li oni mogli isto ostati kod vas? Ha, teoretski. Teoretski, ali, jer ne možemo provjerati apsolutno svakog korisnika, ali oni nisu dobili ono našu ponudu. Sad, teoretski je možda moguće da je netko u ovom uspio, ajmo reći, otići na GPZO, ali ćemo naravno da ćemo utjerivati te dugove, ali od ovih 30 tisuća sigurno je apsolutno najveći broj njih završio kod Međimurje plina. Pa će se onda oni morati s tim baviti. Zanima me koliko ta razlika u cijeni od 10 centi iznosi na prosječnom računu građanima. To je nekoliko eura godišnje. Tako da vjerujem i da ove sad najave već koje Međimurje plin govori da će sad oni još ići niže u tržišnom uslugu. Mislim, to vam je sve potpuno suludo. Znači, to da dva javna poduzeća su u konkurenciji na ovaj način gdje mi moramo procijeniti koliko će nama ostati kupaca i kupiti količinu plina na vrijeme za te kupce, a oni moraju procijeniti koliko će njima preći. I evo, očito su se zeznuli jer imate više izjava direktora Međimurje plina koji je bio uvjeren da će imati više od pola. Nema više od pola. U tom smislu, još jednom, recite slobodno. Rekli ste, drugo pitanje, rekli ste da slijedi i pravna bitka, je li tako? Da, nastavit ćemo i dalje. Kako očekujete da će se to odvijati? Pa ništa, imamo tužbu na Upravnom sudu i vezano za sve stvari gdje je HERA prekršila zakon oko ove odluke i dalje ćemo imati tu tužbu, međutim, ne čekamo sa tužbom, ne čekamo sa pravorijekom, nego smo odmah išli u tržišnu borbu i uspjeli zadržati više od pola kupaca. I to, kažem, više od pola kupaca ukupnih, a više od 2/3 onih koji su, ajmo reći, kvalitetni kupci, odnosno onaj dio tržišta koji smo htjeli zadržati. A šta će sada Međimurje plin? Ha, vjerujem da će onda pokušati ići sa nekim dampiškim cijenama kako bi smanjili svoje gubitke. Međutim, uvjeren sam da očito sigurno nekoliko eura godišnje neće biti presudno za građane i mislim da je većina njih odlučila se za gradsku plinaru Zagreb opskrba baš zbog povjerenja koje gradsku plinaru Zagreb opskrba im ulijeva. Tako da čak i da sad idu sa nešto nižim, ne vjerujem da će to imati ikakav utjecaj na one građane koji su se već odlučili za GPZO. Evo, što će biti sa onima koji prelaze na Međimurje plin, a imaju računa u preplati? Kako će biti vraćeni novac? Pa, bit će im vraćeno sve, naravno, ukoliko ih ima u preplati prema GPZO, GPZO će mu vratiti novac. To je zakonom sve jasno uređeno i sigurno se to ne može dogoditi da bude bilo što drugačije. Ono što mislim da je bitno za reći, vezano za preplatu, jest da ja još jednom ću pozvat građane, ko što je to napravio i Gradska plinara Zagreb, to je sad druga firma, opet isto tako u gradskom vlasništvu i u sastavu Zagrebačkog holdinga, to je Gradska plinara Zagreb. Oni su vlasnici infrastrukture, oni su vlasnici brojila, bave se putem pošte i drugih operatera privatnih sa očitanjem brojila. U tom smislu je dosta bitno da građani puste u stanove one koji im žele očitati brojila ili to sami naprave kao što su to do sada radili putem aplikacije na webu i slično. Jer je dosta bitno da budu što točni podaci oko ovog 1.10. Mislim da je rok zadnji za to 7. listopada. Tako da, evo, još jednom ću pozvati građane kako bi bilo što manje ovih preplata i tako dalje, da očitaju svoje brojila ili dozvole onima koji to rade da budu doma i tako dalje.
jer je to veliki, veliki, veliki broj korisnika koji odjednom treba očitati brojila. Ovo se ni ovakva količina, ovakve opće prelasci, borbe za tržište su u Hrvatskoj na ovakvoj razini nisu događali. Tako da je ovo sad isto tako logistički jedan veliki poduhvat. Ako je to to, hvala svima, vidimo se sve. Ja za drugu temu? Ne, druge teme sigurno ne. Znači, evo sutra je redovna konferencija za medije, evo ovo smo danas odlučili iskomunicirati jer je sutra taj 1.10. jer će Međimurje Plinu poznat. Od rano ujutro u 6 će Međimurje Plin moći pristupiti podacima prema korisnicima koji nisu prešli na GPZO. Tako da u tom smislu smo htjeli danas iskomunicirati to javnosti. A s druge strane i ove dezinformacije koje nanose štetu GPZO-u, a koje neodgovorni zastupnici iz oporbe plasiraju od subote do danas, da ih demantiramo odmah u startu. Hvala. I još jednom ću zahvaliti svim građanima što su dali povjerenje GPZO-u i svim radnicima. Hvala vam. Pa to možeš sad kad ste sve zahvalili. Dobro. Kakav bi scenarij bio da je recimo prešlo 30 tisuća ljudi? 30 tisuća? Jel bi bilo nekakvih Što bi bilo kad bi bilo? Znači, za nas takve opcije ne postoje. Ja sam rekao da će biti više od svih očekivanja, svih analitičara i više od konkurencije, a to koliko smo dobro procijenili pokazuje i količina plina koja kupimo. Tako da, imamo dovoljnu količinu plina za ostati dalje najveći opskrbljivač plinom na području grada Zagreba. Tako da, u tom smislu, kao što sam i tada vam rekao, GPZO će opstati i preživjet će ovu odluku HERE i ostaće i dalje najveći opskrbljivač na području Zagreba. I po količini plina najveći opskrbljivač u Hrvatskoj. I bez obzira što misli o ovoj odluci, to sigurno GPZO neće slomiti.